dobar dan svima. Evo, ako, veliko interesovanje u jeku Liga Nacija, strahovito važno takmice ovdje za kompletan region. Jučer odigraju broju takmica, već danas i sutra ogromno broju takmica. Ovdje nama je interesantno, sigurno večeras su između Turske i Crne Gore, zatim u Beogradu između Srbije i Švajcarske, u Zagrebu između Hrvatske, i škotski je zatim Bosna i Hercegovina protiv Makedonije i Albanija igra se Bosna i Hercegovina protiv Njemačke i Albanija gostuje češkoj juče je Sjeverna Makedonija pobjedila je Letoniju 3 na strani. Sigurno strahovito važna Liga Nacija, strahovito je zadržati status i ako je moguće napredovati. Ono što je interesantno za region, što smo rekli već da imamo tri ekipe među tih najboljih 16, znači u Ligi Nacije ja imamo i Srbiju, i Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku, sigurno Srbija je strahovito važan meč protiv Švajcarske, vjerovatno će ti mečevi proti Švajcarske odlučiti ko će da sklizne iz te Lige Nacija u Ligu nacija B, zatim Hrvatska koja tu sigurno bori za to prvo mjesto u grupi i Bosni i Hercegovina koja također kao i Srbija Uh, mislim da će taj dvomeč koji dolazi postoje u takmice, to je sjedan meč, pa kasnije već je bio jedan, što se kaže, u Budimpešti između Bosni i Hercegovini i Mađarske odlučiti ko će napustiti tu ligu nacija, ko će ispasti. Rekli smo već tako to je važno, sljedeća liga nacija je za dvije godine, kada će se ta liga nacija nije kao ova nasloniti na evropsko prvenstvo, sada je naslonjena na svetsko, a svi znamo ta liga nacija koja je naslonjena na evropsko prvenstvo da je jedan puno širi prostor prestacijama da se kvalifikuju i sigurno će Bosni i Hercegovina i Srbija sve život urade da ostanu u tu Ligu nacija A i da onda imaju i kroz Ligu Nacija, A i da onako mogu slobodno da kažem i kroz kvalifikacije ali posljedno kroz tu Ligu nacija otvoren prostor um, da se dođe do Evropskog prvenstva. Sigurno večeras ovo nam ovdje što je najinteresantnije utakmić među Turske i Crne Gore. Turska jedna sjajna ekipa, podmlađena ekipa, Montella je jedan, što se kaže, zretno modern trener, agresivna, igra padački jedna Turska koja možda nikad nije bila kvalitetnija i nikad nije igrala kvalitetniji futbal. Gledali smo Europsko opravljenstvo Tursku, iako je ta Turska, moram reći, od Austrije u martu mjesecu izgubila 6-1 čak prijateljsku utakmicu, ali na europskom prvenstvu Turska je bila sjajna. U četvrfinalu protiv Holandije vodila je do 70. minuta 1-0 i malte ne bilo u polufinalu europskog prvenstva, ali tu je Holandija, to na su i kvalitet preokrenula i Turska se nije našla u polufinalu, sigurno večeras zdolju u bit će strahovito užarena atmosfera, dobio sam informacije da je teren sjajan, da je izuzetno brz teren i sigurno da bit će puno posla za našu reprezentaciju, vidjet ćemo prosinečki tu posla dva poraza, sigurno i on Uh, ne da osjeća pritisak, nego možemo reći da je taj neki i njegovu viziju i nešto što je želio sigurno je, na jedan način oštećeno i definitivno večeras je utakmica kada Crna Gora mora nešto da izvuče. Svi znamo kakav je nam ovdje mentalitet na Balkanu, da jednostavno utkud ne daj Bože, ukoliko bi večeras Crna Gora doživjela poraz, onda bi slijedilo jedno dugačko putovanje u Vels, Tamo bi nas dočekao jedan Vels koji igra kući znate svi na koji način, koliko agresivno, koliko bezobrazno, koliko jako u duelu. I sigurno ne bi dobro bilo da naša reprezentacija večeras izgubi i da u jednoj lošoj atmosferi ode za Velsa, onda će biti gore strahovito teško još ukoliko bude, a vjerojatno će biti u Velsu u novembru mjesecu kiša svi znamo koliko će biti onda teško igrati i koliko su te ostorske ekipe na tim što se kaže, u slojima po tim slojima izuzetno nezgodni opasni ni na prekidima i u toku sam igre vidjeli smo Vels ovdje i Vels je strahovito napredao, veliki broj igrača, veliki znalac u veznom redu i sigurno velse je jedna ekipa kod kuće, druga na strani, u tom prvom kolu Vels je bio puno kvalitetniji od Turske u tom prvom meču. Što možemo očekivati od Turske? Večeras vidjet ćete svi uh, veliki broj tih mladih igrača, i Guler, i, i Ilmaz. Tu je taj uh, Artočoglu koji igra, koga smo gledali protiv Zvezde uh, u Benfici. Sigurno daje tri gola Islandu. Sigurno bit će izuzetno uh, nezgodna Turska. Turska koju predvodiča noglu na jedan najboljih veznih igrača u Europi Vezni igrač Inter, <klično> neko ko ima sjajan prekid i sigurno nas čeka jedno izuzetno, izuzetno zahtjevna utakmica, moramo da budemo agresivni, da budemo pametni, da ne pravimo neke glupe faulove, ne daj Bože da jednostavno danas taj var, bilo koji kontakt u 16 tercu, veoma lako se svira kao 11 terac i sigurno treba sve te situacije večeras izbjeći. Ono što je najvažnije, da tih prvih 20-25 minuta, kao uvijek kad se igra po neke jače ekipe na strani, se izdrži i onda je drugačija i, što se kaže, psihologija, kompletne ekipe, osjeti se tu i onda već kroz neke situacije, dobru tranziciju, dobru kontre, dobre kontre i polu kontre, ako ugrozite ugrožite toga protivnika, onda onako i taj protivnik slabi svi znamo u futbalu daleko od toga da je bilo šta sigurno i daleko od toga da može bilo koga ko da pobijedi veoma lako. Sigurno u Beogradu također strahovito važno takmica da Srbiju Srbija odigrala neriješeno protiv uh, Španiju u tom prvom kolu, onda izgubila onako dosta lako mogu da kažem protiv Danske bez Maltene Srbije nije napravila ni jednu ozbiljniju šansu i Srbija večeras mora sada protiv Švajcarske jedne izuzetno kvalitetne Švajcarske koju smo gledali na Europskom prvenstvu, jedna ultramoderna Švajcarska jednostavno da dođe do pobjede jer sigurno ako Srbije ostavno situaciju je zaviste u taknici u Švajcarskoj onda će joj biti još puno teže e, sigurno Stojković pod velikim pritiskom svi smo onako očekivali Možda i on sam po 100 evropskog prvenstva, ali tu je neki inat, još uvijek bio produži ugovor sa fudbskim savezom Srbije i onako fudbski savez Srbije odlučio da ga i dalje ostavi na klupi. Vidimo bez obzira što se onako čuje često da ti odnosi nisu poremećeni, ako veliki broj igrača makar ne želi da dođe, a igra se protiv kao prvo kolo što je bilo protiv zvaničnog prvaka Evrope, jedna od najboljih ekipa na svijetu Španije, onda sigurno da nisu pravu ni Fulovski savez, to je stojkuć, Stojković, a ni igrači koji propuštaju takve meče u svojoj karijeri i onda onako posebno za svoju državu i onda onako se čovjek pita bez obzira možda je čovjek na nekoga ljut ili ne znam ja kakvi su odnosi trenutno privatni, ali definitivno morate da se izdignijete na toga i da shvatite da predstavljate svoju zemlju protiv najbolje reprezentacije trenutno u Evropi, a možda i na svijetu. Hrvatska dočekuje Škotsku, Škotska koja je izuzetno napredovala posljednjih godina, se samo onog baraža između Srbije i Škotske, gdje je Škotska igrala izuzetno kvalitetno, ali da budem iskren tu Hrvatska i te kako znala da umirite ostavske ekipe, uvijek je Hrvatska dobro igrala protiv njih i sigurno da očekujem i kvaliteta među Hrvatske i pobjedu mogu da budemo otvoreni i ta utakmica između Bosne i Hercegovine i Njemačke sigurno Barbarez veliki naboj će biti jedna strahovito teška utakmica za Bosnu i Hercegovina, također i strahovito važno da se taj Bosni i previše ne potroši pre to, tu još važniju utakmicu protiv Mađarske. Sigurno Mađarska protiv Holandije će također maksimalno se potrošiti i u Mađarskoj ima dosta problema i tamo se neki igrači nisu odazvali i sigurno da Bosni i Hercegovina večeras protiv Njemačke je ono što se kaže nema što da izgubi, a može puno da dobi i onda znamo ovako iz prošlosti da te naše reprezentacije tu sa Balkana, kada je taj veliki protivnik, kada je veliki naboj, onda i ti igrači mogu da, što se kaže, nadmaše i sami sebe i da večeras nešto izvuče Bosni iz toga meča. Gledali smo u periodu da je i Makedonija, i Mađarska, i veliki broj prestacija su pobeđivale Njemačku, tako da ne bi to bilo neko preveliko iznenađenje da večeras Bosna i Hercegovina zakine nešto od... zakine nešto Njemcima. Sigurno, sinoću, utakmica koja je bila ovako u fokusu. Dosta nas se ljudi pitalo zašto nismo tu prognozirali jednu laganu pobjedu Engleske protiv Grčke. Gledali smo Grčku u tim predkvalifikacijama koje su, to je su kvalifikacijama i neke utakmice, posebno to zadnje kolo sam gledao utakmicu među Grčke i Holandije, u Atini i već sam tu vidio da je Grčka jedna ozbiljna ekipa i da može da trpi ritam, jedna izuzetno čvrsta ekipa i da jednostavno se pojavljuju tu neki igrači kao što je taj Pavlidis koji je sinoć dao izdao go, da jednostavno Grčka, nisam bio niti mogao da kažem da je bilo ko protiv Engleze u Engleskoj, da može ovako objektivno s naših prostora da nam pravi nešto, ali se tu osjećao što to biti jedan čvrst meč i vidjeli smo sinoć na zadovoljstvo, iznenađenje svih, Grčka je pobijedila. Englesku u Engleskoj, to se odavno nije desilo. Selektor Grčke je Ivan Jovanović, trener iz Srbije i sigurno onako jedna ozbiljna, ozbiljna, što se kaže, situacija da je jednostavno jedan ozbiljan rezultat koji je Grčka napravila. Da sad u situaciji Grčka da u toj grupi, to je Liga Nacija B, moram da kažem jer je Engleska sliznula iz te Lige Nacija A, da danas Grčka može da završi, to je u narednih mjesec dana, će tu utakmicu također u Grčkoj protiv Engleske, bit će strahovito težak meč i Grčka može čak da završi u toj, prva u toj grupi i da ona bude ta će se popet u Ligu Nacije, a ne onako taj enormni favorit grupe i jedna od najskupljih i najkvalitetnijih reprezentacija na svijetu kao što je Engleska. Vidjet ćemo, bit će izuzetno zanimljivo pratiti taj razvoj te grupe jer stvarno je strahovito iznenađenje mogu slobodno da kažem ajde, očekivao sam jedan čvrst otpor ali da budem iskren nisam ni ja očekivao da može grčka do pobjede ali sam znao i prema onome što smo gledali od engleza da definitivno to neće biti lagan meč kao što vidimo danas u europi i nema tih laganih pečeva. tiket koji smo odigrali ovdje u ponedjeljak sigurno da šteta što nije dobitan, došlo je to finska, irska, gol, gol, zatim Moldavija je, kako smo očekivali, pobjedila Andoru, dugo putovanje za te igrači iz Andore, sigurno to su igrači koji igraju na amaterskom nivou i Gibraltar, San Marino, bez obzira što je to, da kažem, onako najniži nivo futbala amaterski, sigurno da Gibraltar ima i ozbiljniju ligu i, što se kaže, bolju repestaciju od uh, San Marina i tu su došle te tri uh, sve te utakmice odigrali smo, uh, da ponovim opet, Finska, Irska, Gogo, -go, jedinica Moldavije, Andore, jedinica Gibraltar uh, protiv San Marina i utakmica derbi koji je bio sinoć između Italije i Belgije, da budem skroz iskan, to negdje možda ovako bi mi bio i tip dana ili single, da, jer sam očekivao da je onako Italija tu puno kvalitetnija, posebno Belgija kada nema De Bruyneja i Italija je strahovito kvalitetno otvorila u takmicu, povela 2-0 i onda tu crveni karton Pellegrini je na gluposti ode ta u takmica u skroz drugom smjeru i čak je mogla Belgija na kraju i do pobjede za prestojeće dane, veliki je broj utakmica u Ligi Nacije, Arpestine selekcije i sigurno birao igrao sam neke reprezentacije ovako koje su mi najbliže i koje ovako po nekoj formi vidjet ćemo koliko će to biti i tačno odabrao sam Ukrajina, Gruzija gol, gol, sjajne reprezentacije jedna i druga moram reći Ukrajina koja ima tu sa dobikom sjajan kvalitetici Gankovinka naprijedi sigurno Gruzija koja igra iznad svih, što se kaže, maksimum igra sjajan futbal i tu stvarno očekujem sjajnu utakmicu. Zatim Bugarska, Luksemburg, Luksemburg je jednoj lošoj formi. Bugarska, se, što se kaže, pomalo diže, djeluje mi je zbiljnijom momentu od Luksemburga i dao bi prednost Bugarskoj jedinica. Zatim Španija, Danska, Španija mi je apsolutni, što se kaže, tu favorit. Gledao sam Dansku protiv Uh, Srbije, mislim da se teško odupreti danska večera Španiji uh, i tu bih odigrao jedinicu i utakmica, jedan sjajan meč koji je, definitivno očekujem bio je takav i prvi meč koji su imali Nacija između Austrije i Norveške i odigrao bih to gol-gol. Znači moja četiri para, Ukrajina, Gruzija, gol-gol, Bugarska, Luksemburg, jedinica, Španija, danska jedinica i Austrija, Norveška, gol-gol. To je to od nas za danas, vidjet ćemo se ovdje u ponedjeljak imat ćemo ono što se kaže, ove, ove, sve rezultate prvog kruga Lige Nacije najaviti te je također strahovito važne utakmice koje doći u drugom tom krugu i sigurno Crna Gora će gostovati Velsu, da poželimo večeras, s prosnečkom svim našim momcima i svima nama jedan kvalitetan rezultat iz Turske igra, što se kaže, može da bude ovako i onako, ali definitivno smo došli u situaciju da nam je sada puno važniji rezultat nego ta sama igra.